U nizu svečanosti povodom obilježavanja 20 godina postojanja stranke demokratske akcije danas je u Bihaću otvorena izložba pod simboličnim nazivom Gospodin iz Bosanske bašte. Izložba je posvećena velikom Bosancu, krajišniku i čovjeku koji je kroz svoj rad nastojao vratiti identitet Bosancima i Hercegovcima, doktoru Irfanu Ljubijankiću. Njegovo djelo i njegov lik nikada ne smije upasti u zaborav, to je jedan veliki čovjek bio, jedna gromada od čovjeka i svi smo mu vječno zahvalni, ne samo u stranci demokratske akcije Bihać, stranci demokratske akcije Bosne i Hercegovine, već i svi građani Unsko-sanskog kantona i Bosne i Hercegovine. Ljubijankić se borio za nacionalno i političko osvještenje Bošnjaka, ali kroz prizmu uvažavanja i poštovanja svih građana BiH bez obzira na vjeroispovijest i nacionalnu pripadnost. Jedan je od utemeljitelja i osnivača SDA tadašnjeg okruga Bihać. Posthumno ovaj veliki čovjek je kao ministar vanjskih poslova Republike BiH odlikovan ordenom Zlatni Ljiljan sa Zlatnim vijencem te poveljom 26. februar koju dodjeljuje općina Bihać za izuzetan doprinos u odbrani i očuvanju države Bosne i Hercegovine, Bihačkog okruga i općine Bihać. Delegacija stranke demokratske akcije danas je obišla mezar Rahmetli Ljubijankića te mezar je na Humcima.